Last night we had something. Tonight I'll be guessing. But I don't really have a case. You don't have to mention. Veliki pozdrav, dragi naši. Dobrodošli na kanal Just Kate Bake i dobrodošli u naš novi video recept. Danas ćemo konačno iskušati jedan fini recept za hurmašice. Znate da ja dugo već tragam za onim pravim okusom nekadašnjih hurmašica. Mi smo imali našu, kako je se zvala, teta Albinka, jel tako? Tako je, da. Evo, ja je nisam imala priliku ni upoznati, ali su te njene slavne hurmašice, sjećam se onako, rađeni su recepti i bile su stvarno tradicionalne sa onim orahom umotanim unutra. Ja sam radila najčešće jedne hurmašice varijantu sa kokosom. I međutim, mi dok smo preseljavali, ja sam izgubila taj recept, pa bismo molili svi koji znaju šta ovo znači da nam jave originalni recept ako ovo gledaju. Ovoga... Da još po veliku žalost. Da. Ovoga... Evo, ništa zanemarite ove naše interne šale. Dakle, puno je, stvarno je more recepata, jako teško je odabrati nekako. Među njima svi su tu negdje, svi kažu da su pravi tradicionalni, svi kažu da su pravi bakini, svi obećavaju puno toga. Pa sam ja zamolila svoju prijateljicu dragu Adelu, koju ovim putem pozdravljam, ona je iz Livna, draga Ada, i ona mi je nekako pojasnila svoj recept kako ga ona radi i ja ću ga danas iskušati prvi put. Jer stvarno i u live-u ste spominjali da želite recept za hurmašice, pa evo, idemo najprije se potruditi pretopiti maslac. Kaže Adela da to stvarno osigurava upravo taj tradicionalni okus hurmašicama i to je nešto što će vam oduzeti malo vremena, ali jako je korisno ako se potrudite oko toga, možete čak otopiti i veću gramažu nego ja sada i ostavite kada se ohladi, fino pospremite u teglu, u frižider, uvijek imate spremno to pretopljeno maslo. Za bilo koje slastice izuzetno je fino u puno nekih i kolača i peciva i raznih jela i podnosi čak jako visoke temperature prženja. To je čak takozvani ghee maslac koji, evo, toliko nam razvikali su, jeli koliko je zdravo, ali zašto ga kupiti kada ga možete napraviti. Idem, znači, najprije pretopiti maslo. Ja radim pola mjere danas, znači Adela radi veliku tepsiju 30 sa 40 i radi sa 600 grama maslaca, ja radim sa 300 grama maslaca. Znači ovdje je 300 grama maslaca i uključit ću ringlu na neku laganiju temperaturu. Otapam ga sasvim lagano i pokazat ću vam zapravo kako on, onako kada lagano krene kao da cvrči, onda mu se skida ta pjenica, jeli ti mliječni proteini, kako se to zove? Enzimi. Koje, nisu enzimi. Koje ono izluči. Pokupim, znači, žlicom fino i punih 40 minuta ću ga pretapati i zapravo evo pokazat ću vam cijeli proces. Samo da vam pokažem kako to izgleda. Kod mene je kolo od mogućih 6 na jedinici. Sada ću ga ostaviti ovako 20 minuta prije nego što mu skinem pjenicu i onda nakon toga još 20 minuta, znači ukupno 40 minuta. Prošlo je 20 minuta. Sada ću lagano maknuti ovu mliječnu pjenu. I ostavit ću još 20 minuta
da se ovo fine, fino još pretopi. Nakon 40 minuta ću procijediti, ovdje imam cjedilo i imam četverostruko složenu sterilnu gazu. Procijedit ću ovo maslo i pustiti ga da se potpuno ohladi prije nego što krenem na izradu hurmašica. Kažu meni moji ukućani, zamirisalo nama ovo maslo, daj ti nama puru napravi, pusti hurmašice. Evo ga. Pretopljeno maslo i samo ga ostavim. Doduše, moglo bi se brzo ohladiti na terasi, začas će to. Imam sve sastojke spremne. Znači, 300 grama ohlađenog, 300 grama ohlađenog pretopljenog masla, jedan čvrsti jogurt, ova čašica će mi kasnije trebati kao mjera za agdu, sasvim jedna mala jušna žličica običnog šećera i u cijelu mjeru idu 3 žumanjka. Ja sam ovdje stavila 2 manja žumanjka jer nekako ne mogu 1,5 žumanjak, tako da ne vjerujem da će ovo pokvariti, nadam se da neće pokvariti cijeli kolač. Ovdje je 100 grama oštrog brašna i ovdje je 400 grama mekog brašna. Pomiješat ću fino sastojke, izraditi tijesto. Ovo tijesto će mi biti dovoljno za nekih 30 hurmašica i planiram ih redati u 2 reda po 15 hurmašica. Brdo mi nije baš u najboljem stanju, tako da ću umjesto prugica na rendu ću ih stavljati da ih ukrasim. Just like their attention, it's written all over your face. I don't wanna play the quiet type. U tijestu je 935 grama i podijelit ćemo ga na 2 dijela, što je, koliko si Jospe rekla? 467,5. Pa navadi ima, vidi. Otkini komad buna. Evo ga, 468. I sada ću ove dvije loptice podijeliti na svaku na 15 jednakih dijelova. Možda ne bi bilo loše izvagati te loptice, ali stvarno, da li nam se to? Ne znam, gospođa. Meni se ne da. Ti to odokativno. Pokušat ću ih odokativno, kao i uvijek. Bitno mi je da sam ove dvije količine podijelila na otprilike jednako. Ja ću sada sjesti i valjat ću te hurmašice. U svaku ću ubacivati po nekako, možda 2/4 oraha. I onda ih oblikovati i slagati u tepsiju. I dok se peku, onda ću raditi agdu. Hvala, Ljube. Hvala, idem najprije nožićem podijeliti ovo na nekih podjednakih 15 dijelova. Znači, pritisnete uz rendu, ubacite oraščić i zarotirate. Da, ovako. O, ide usporeno lijepo. Prepolovim. I to 2 oraha, ni manje ni više. A ne, ovo su 2/4, jesi? 2/4. Da. Bože moj, Bože. Na što će ovo ličiti? Na tetelbinke hrmašice. Misliš? Da.
You don't have to mention, you just like their attention. It's written all over your face. I don't wanna play the quiet type when I'm near you. Reading old messages on my phone every time I see you. Ukupno 33 komada i jedan mali od ostataka. Idem ih peći na 180 stupnjeva bez ventilatora cijeli jedan sat vremena, znači polagano, a u međuvremenu dok se one peku ću napraviti agdu koja se treba prohladiti jer onda na vruće hurmašce ide onako prohlađena agda. Evo nas na izradi agde. Mjera mi je ova jedna čašica od jogurta, znači to je 180 grama. I ovdje imam dvije kriške limuna, čisto malo za okus. Ovdje imam tri pune čaše od jogurta običnog kristal šećera. I ja ću dodati jedan vanil šećer jer ja, znate da obožavam ipak malo da mi ima aromu. Vanil je još skupa s limunom, to će biti super. I ovdje imam također tri pune čaše od jogurta hladne vode i sve ću ovo zakuhati. Da dođe do točke vrenja, da se fino taj šećer istopi u jedan onako kao sirup i onda će ono, nakon što jednom prokuha, kuhati još narednih 15 minuta da se sasvim malo reducira. Mirišu savršeno, podsjećaju me na one prave starinske. Naravno, izgled bismo mogli još malo utegnuti. Sada ću ih fino polako zaliti. ASMR zvukovi. Na radost svih ukućana. Još nismo probali okus, ništa, ništa se ti ne raduje. Mislim da su one uvijek, zapravo bile su mi uvijek najljepše i dok sam kokosice te naše pravila. Najljepše su mi bile sutradan dok stvarno se napiju te agde. Ali evo mi ćemo sada njih zaliti i ostaviti da se ohlade i onda naravno idemo kušati, idemo gledati kakva je ta tekstura. Vjerujem da bi morala biti dobra zbog tog oštrog brašna i sve. Djeluju mi obećavajuće. A vidit ćemo je li okus obećavajući. Da. I još se moram malo uvještit, brate, da budu ljepše, malo mi nisu na oko nešto. To se upa, svake bake se ruke trese. Moram, dok postanem baka imam još fore. To ja mislim. Mi smo već se poslužili, ne zamjerite. Sad ću vam reći što mi se sviđa. Sviđa mi se što sam dobila totalno onaj pravi okus hurmašice i ovo je onaj dobri recept koji smo tražili, koji nas je podsjećao na te talbinkine. Hurmašice, gdje sam ja pogriješila? Pogriješila sam ja, koja uvijek govorim, pazite na brašno, nisu svaka brašna ista. Koja god količina pisala u receptu, dodajte postepeno. Kad kažem, osjetite pod rukom kako vam je tijesto. Nekako dok sam radila, djelovalo mi je tijesto malo tvrdo. I onda sam shvatila da sam trebala postepeno dodavati brašno i možda bih, definitivno bih smanjila količinu brašna za barem 5 velikih jušnih žlica. I onda bi, imam osjećaj da bi bolje popila agdu, inače su mi totalno super i okusom i svime, samo kažem, tekstura bi bila bolja i možda bih čak omjer oštrog malo i povećala, tako da, evo vidite, znači vilica prođe, ali fali mi taj osjećaj ovoga. Namjerno nisam htjela ništa ovo prešutiti da vidite, znači unutra nisu se potpuno napile, ali okus je zato strava.
Ništa, mi ćemo nastaviti definitivno. Ovo je pogreška s kojom možemo živjeti. I važno je da je to taj okus i važno je da se one fino oblikuju. Možete ih čak i na manjoj temperaturi peći. Ako ne želite da vam budu ovako pečenije, ja volim da je hurmašica malo pečenija. Tako da, evo, ja ću definitivno, jedva čekam da ih napravim uglavnom, drugi vjerujte, put. Neće ostati ni oba. Da, već smo jedva izdržali da ovo zadržimo za odjevu. Ja jedva čekam, kažem, prvi put nas obično nauči ono gdje je caka, a idući put kad napravim tako kako sam zamislila, sam nešto manje brašna, onda na Instagramu se vidimo svi vi koji ste tamo, koji nas pratite. Na Instagramu ću vam onda pokazati te slikice kakve su ispale. Kažem, definitivno jedan recept koji sam odlučila zadržati i koji mi je super, hvala Adi na savjetima i na svoj pomoći, jer sam ja nju ovaj put u porukama malo driblala kako šta. Vas sve pozivam da se isto tako sa savjetima obratite u komentarima, obožavam čitati kada se stvarno javite i kada svo vaše iskustvo otipkate tu u komentare. Nijedan komentar nije predugačak ni dosadan, uopće se nemojte time zamarati. Isto tako tražimo, znači u potrazi smo za kokos hurmašicama. Sve vas ljubimo, volimo, čuvajte se, ostanite dobri i mislim da je konačno vrijeme da u nekom od sljedećih videa, ljudi moji, koji je danas datum? 11.1. Znači, ono, vrijeme je da razmontiramo bor. Mi smo Slavoni po pravilu drugog minjaju, ja. Skidaju bor. Moglo bi se i do tada. 2 mjeseca. Ja govorim ono, ko će čistiti? Ništa ljudi, volimo vas i gledamo se ponovo. Ćao. Ćao.